Nalazimo se na jednom hrvatskom sudu. Tu je hrvatski grb, hrvatski Isus na križu, hrvatska zastava, hrvatska voda u hrvatskoj čaši, hrvatski fikus, hrvatski predsjednik. I naravno, hrvatski sudac sa svojim hrvatskim čekićem za dijeljenje hrvatske pravde. Dobrodošli u Pravosuđe krivosuđe, jedini reality show za koji ćete poželjeti da nije istina. U ovom reality show, koji je upravo postao nenagradna igra, naš hrvatski sudac izreći će tri hrvatske presude. Dvije su stvarne i one su pravosuđe, jedna je lažna i ona je krivosuđe. Vaš zadatak je pogoditi koja je presuda koja. Zbog posjedovanja 2 grama marihuane, djevojci izrečem kaznu od godinu dana zatvora. Gospodina biznismena koji je prošao kroz crveno svjetlo na raskrižju i pritom automobilom usmrtio mladog muškarca, a za što je zapriječena minimalna kazna od 3 godine zatvora, osuđujem ga na 2,5 godine zatvora. Stariju gospođu koja je bez dozvole prodavala povrće i izrađivala 50 kuna dnevno na taj ilegalan način, osuđujem na novčanu kaznu malo manju od 20.000 kuna. Koja presuda je krivosuđe, koje su pravosuđe? Vi odlučujete u komentarima.